Vrlo interesantno da je pobjednička pjesma upravo ona koja u svojim stihovima ima jako puno simbolike. Naime, svi mi težimo čarobnoj oazi usred pustinje. Prvi puta pobjednik Dana najbolje domaće glazbe Massimo, mali krug, veliki krug. Iskrene čestitke, Massimo. Bravo, Massimo, izvoli, Massimo. Čestitke. Upravo ste gledali proglašenje pobjednika 5. dana najbolje domaće glazbe, čija su se prva 2 izdanja održala u prostorima Narodnog. Bok, nalazimo se na Narodnom, domu najbolje domaće glazbe i jednom od najslušanijih, odnosno najslušanijim radiju u Hrvatskoj. Ova redakcija je redakcija koju Narodni ima i koristi od 2016. godine. Evo malo pogled prema studiju. Kad govorimo o Narodnom koji kao ovakav postoji 2017. godine kada je doživio rebranding. Promjenom uprave i dolaskom na čelo direktora Katjana Knoka koji je još uvijek zaslužan za sve promjene koje se u cijelom tom procesu događaju, su se dogodile nekakve zapravo ključne promjene za Narodni kao takav. 2017. s tim rebrandingom je nestao Narodni radio, te ostao samo Narodni, odnosno radio koji te sluša. Rebranding kao takav je podrazumijevao promjenu slogana, promjenu loga za koji i cijelog vizualnog identiteta radija za koji je zaslužna agencija Bruketa i Žinić i ona zapravo najvažnija promjena koja je uslijedila, to je promjena same glazbe koja se od sada, odnosno od 2017. bazira više na nekakvom pop rock smjeru, te nije više u tom nekom zabavnom smjeru kakva je bila do tada. Pa u tom kontekstu možemo govoriti o nekakvim ključnim izvođačima trenutno, a to su Prljavo kazalište, Parni valjak, tu je Petar Grašo, Nina Badrić, Massimo i tako dalje. Što se tiče same ove redakcije koju ste mogli vidjeti, to je redakcija gdje se događaju zapravo dosta velike stvari i veliki projekti kao što su recimo Living Room Acoustic pa sve do Dana najbolje domaće glazbe koje je zapravo svoja prva 2 izdanja upravo ovdje obilježio. Direktor Narodnog postao sam u svibnju 2016. godine i odmah započeo potpuni rebranding dotadašnjeg Narodnog radija. Primarni cilj bio je povećati slušanost radija u gradovima. S obzirom na izuzetno loše poslovne rezultate te imidž koji je Narodni radio u tom trenutku imao, bile su potrebne korijenite promjene. Prije svega se to odnosi na glazbu zbog koje se radio i sluša. Iz etera smo izbacili zabavnjake koji nisu donosili očekivane poslovne rezultate, te se okrenuli puno urbanijem zvuku hrvatskoj pop i rock glazbi. Promijenili smo i logo, potpuno pomladili strukturu voditelja, pokrenuli nove projekte, među kojima izdvajam koncerte u Areni Zagreb sa našim key artistima, kao što su Petar Grašo i Doris Dragović. Te projekt Dana najbolje domaće glazbe, u kojem slušatelji Narodnog biraju pjesmu godine. Bilo je tu još puno lijepih projekata, međutim jedan projekt zbog kojeg sam posebno ponosan su zvučni i animirani Viber stikeri, za koje smo 2019. nagrađeni na Weekend Media Festivalu i to nagradom Somo Borac za najbolju digitalnu kampanju u regiji, što je bio još jedan dokaz toga da smo na pravom putu. Da ćemo fanfare jer pobjednik je Narodni za narodne! Čestitke ljudi, čestitamo! Preuzmite vašeg debelog somoborca. Ovo je moja 15. godina u sustavu kojeg čine Narodni, Antena Zagreb, Media Servis, Extra FM, Enter Zagreb, Gold FM i Splitska Radio Dalmacija. Svoj poslovni put započeo sam kao sportski novinar u našoj informativnoj agenciji Media Servisu davne sad već 2006. godine, nakon čega 2008. prelazim na Antenu Zagreb i radim kao urednik vijesti do 2010. kada postajem direktor nacionalne radijske mreže Totalni FM. 2014. godine u ulozi direktora pokrećem projekt Enter Zagreb, 2016. kao savjetnik uprave Gold FM, a 2018. također u svojstvu savjetnika uprave sudjelujem u osmišljavanju programskog formata Extra FM-a. Trenutno su moje obveze i odgovornosti osim Narodnog vezana i uz projekte Extra FM-a, Entera Zagreb i pokretanje novih projekata o kojima svakodnevno razgovaram na kolegiju uprave s kojim mi i započinje radni dan.
Razlika u odnosu na druga zanimanja, odnosno djelatnosti u kojima ljudi rade, je to što meni niti jedan dan ne izgleda isto, zbog čega između ostalog volim ono što radim. Poslovne obveze razlikuju mi se ovisno o dijelu godine, te ovisno o projektima, bilo programskim, bilo event managementu koje planiramo realizirati. A pokušat ću vam u ovih 15 minuta dočarati kako izgleda jedan moj radni dan. Kolega Hrvoje Vukušić, direktor prodaje All Market Medije, naše prodajne agencije koja ima inkluzivno pravo prodaje oglasnog prostora svih naših brendova, pa tako uključujući Narodnog, koji je tema ovog sastanka, odnosno ovog briefa, s obzirom da postoji interes konkretnih klijenata za oglašavanje, odnosno netradicionalni oblik oglašavanja na Narodnom. Odlučio me pozvati da bi mi briefirao o tome što klijent traži, kako bi mi mogli osmisliti i kreativno osmisliti kampanju koja će ići na Narodnom u sklopu jutarnjeg šoja Narodnog. Ok. Klijent Podravka slavi 50 godina svog brenda Čokolino. Brief je da traže nešto kreativno na način na koji to vidimo mi, na način na koji to vidi sam Narodni, tako da bude apsolutno priča postavljena na samu platformu. Žele naravno custom made priču, unique priču i na način na koji mi to vidimo. A drugi je klijent Ahmad Ti, traži od nas prijedlog na kojem ćemo na jedan kreativan, potpuno drugčiji način napraviti koncept kako ga mi vidimo. Čaj je poznat nama, s obzirom da surađujemo već zadnje 2 godine sa njima, ali u ovom trenutku ono što nas je traže, rekao, molim vas, budite drugčiji, potpuno da to što ćemo staviti tamo na stol nije nešto što su oni već vidjeli. Nakon inputa koje sam dobio od Hrvoja, održani su sastanci sa kreativnim timom Narodnog, koji će nam kasnije predstaviti sales promociju za Čokolino i Ahmad Ti. Evo, s nama je direktor Extra FM-a, jednog od radija u sklopu našeg sustava, s obzirom da sam ja, ajmo reći, savjetnik tog radija. Luka kao direktor ima određenih tema koje bi trebao proći sa mnom, pa u stvari glavna tema, s obzirom da mi je došapnuo o čem je riječ je o konkretnoj aplikaciji Extra FM-a koja bi trebala doživjeti nekakav svoj upgrade u narednom razdoblju. Ideja je da konkretno se omogući korisnicima, odnosno slušateljima Extra FM-a, da naručuju pjesme putem aplikacije, s obzirom da je za izradu tog softvera potrebna određeno vrijeme i znanje ljudi. Bilo je prvo potrebno vrijeme da nađemo pravu ekipu koja bi nam mogla pomoći u realizaciji tog projekta. S obzirom da smo je našli, prošlo je određeno razdoblje, odnosno 2 mjeseca u kojem oni rade na tom novom proizvodu u sklopu aplikacije. Pa evo, sad će nam Luka ukratko opisati dokle smo stigli, odnosno koji su sljedeći koraci. Znači, oni su današnjim danom su završili svoju implementaciju koju su rekli. Još samo u ponedjeljak se trebaju čuti sa Maricom vezano za ispostavu u kojem obliku će biti računi i tako neke tehničke stvari. Javit će mi se i Vanja u ponedjeljak i s Marićem isto trebamo sa IT dijelom, znači vidjeti koje podatke oni vuku tu kod nas i gdje će nam biti server, ali to je sve, ajmo reći, tekuće. S obzirom da je iza nas još jedan dan najbolje domaće glazbe, vrijeme je da napravimo evaluaciju učinjenog. Jesmo li zadovoljni? Dobar dan svima. Bit ćemo kratki što se tiče, ja se nadam, ovog prvog dijela. S obzirom da sam sa Tatjanom prošao već temu dana najbolje domaće glazbe, a s obzirom da znam da je ona vrlo riječita po pitanju kritika, nadam se da je ove godine baš i neće imati toliko. Ja ću prvo reći što se dana najbolje domaće glazbe tiče, mislim da je ovo najbolje odrađen posao do sad, barem na van. Sad možemo razgovarati o tome da li je nešto moglo bolje s naše strane, a iako kad razmišljamo o tome, stvarno se radi o detaljima koji su praktički običnom gledatelju, pa ja bih rekao čak i nezamjetni.
a s druge strane mislim da svi zajedno možemo biti stvarno ponosni na ono što smo napravili, pogotovo kad gledamo u kontekstu konkurencije. Sve u svemu, čestitam svima. Nadam se da dijelite moje mišljenje, ali naravno sad, s obzirom da je ovo nekako zamišljeno kao evaluacija cijelog dana najbolje domaće glazbe, odnosno što se mene tiče može svako ponoviti nekako svoje mišljenje, primjedaba ukoliko ima, dobrodošle su da se kažu, pohvale su također dobrodošle, ali evo, na vama ne sada da se izjasnite po tom pitanju. Ko će prvi? Ili ako nema ništa, evo Jurić. Mogu ja prva? Ja sam toliko ponosna, znači čim je to krenulo nisam ne izdržala do kraja emisije, tebi sam odmah javila, znači jednu jedinu zamjerku nemam. S nama je direktorica prodaje, kolegica Alisa Mikić. Alisa, dobar ti dan. Lijepo, dragi. Ti si dobro? Malo gužvalo, super. Ajmo onda brzo. Dakle, iza nas je dan najbolje domaće glazbe. S obzirom da si zadužena i za promociju, onda brineš i o kompletnom medija planu vanjskog oglašavanja. Zanima me, s obzirom na ono što sam vidio, zadovoljan sam sa PR tekstovima i objavama koji su izašli vezano za dan najbolje domaće glazbe. Međutim, zanima me, jesi ti zadovoljna sa svim, je li sve odrađeno u skladu sa nekakvim našim prvotnim idejama? Po meni medija je plan bio optimalan. Obzirom da je u pitanju narodni, ja stvarno ne vidim da treba raditi na drugačiji način ili da treba inzistirati na nekim većim broju objava. Kad budemo radili sljedeći projekt, naravno da ćemo opet voditi računa o tome šta je tema projekta. Kolega Dario Antunović, koji je inače direktor Entera Zagreb, jednog od naših brendova, koji je upravo u postupku obnavljanja koncesije, a to je jedan iznimno zahtjevan postupak koji zahtijeva pažnju ne samo jedne osobe, nego više nas u samom sustavu, s obzirom da nam je to od strateške važnosti. Radi se o tome da će Enter se aplicirati za odobrenje, odnosno dobivanje koncesije za rad na području grada Zagreba u narednih 12 godina. Dokumentacija je iznimno opsežna, Dario je dosad odradio velik dio posla, pa će nas sad upoznati sa tim što mu je još preostalo da bi dokumentacija bila potrebna. Apsolutno, riječ je o jako opsežnoj dokumentaciji, mislim to govorimo nekoliko stotina stranica dokumenata. Pa negdje 90% smo, ako ne i više, popunili. Idući tjedan smo si zacrtali rok, iako je on malo dulji, ali želimo poslati to i prije isteka roka onog krajnjeg, tako da evo, nadamo se da će biti uspješno i da će Enter u narednom koncesijskom razdoblju uspješno djelovati. Na kraju radnog dana predstavljam vam sales promociju za koju smo uvjereni da će naići na pozitivnu reakciju klijenta, s obzirom da zadovoljava glavni preduvjet svake sales promocije na radiju, a to je da bude zanimljiva ne samo onima koji su sudionici promocije, nego i oni koji je slušaju. Nacrtani kviz. Kad god da si bio dijete, sigurno je postao neki crtić koji ti je ostao urezan u sjećanje, osim ako si eventualno Hrvo, ja ne znam jesu crtići još izmišljeni kad je on bio mali. Da, Mickey Mouse je bio anonimac dok sam ja gledao crtiće, uopće bio nepoznat lik neki. Crkveni miš. Mali crkveni mišić. S nama ovog jutra Ivona, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Ivona, jesi li spremna probuditi dijete u sebi i odgovoriti na 3 pitanja? Jeste vi spremni da vam uzmem sav taj čokolino koji imate? Neko se prijeti. Kako se zvao glavni negativac u Štrumfovima? Gargamel. Ok, drugo pitanje. Dječak genijalac Dexter provodi većinu svog dana u laboratoriju. Kako se zvala Dexterova sestra? Dečki, Didi. Znači, ok, ona je stvarno gledala sve crtiće. Zadnje pitanje, Ivona, za 1000 kuna poklon Bona Podravke i 15 kila čokolina. Koliko djece imaju Homer i Marge Simpson i kako se zovu? Dvoje. Bar, ne znam, bar. Možda nije dvoje. Znači, nit je 2 djece, nego je 3 djece, Ivona, draga moja. Dakle, Bart, Lisa i Maggie koja je beba.
Ja se nadam da Ivona nemaš ti 3 djece pa da si zaboravila jedno pa si nam rekla 2. Da vodiš bolje računa o svojoj djeci nego o ovoj crtičkoj. Gle, sve u svemu svaka čast svejedno osvojila si 10 kila čokolina i 700 kuna poklon Bona Podravke. Čestitam, hoćeš ti uživati u čokolinu ili ćeš dati malo djeci? Pa vidjet, ma ne vole oni čokolino. Imam osjećaj da neće ni saznat da si ikad to osvojila. Nikad neće znat da sam osvojila. Hvala ti puno, Ivona. Super ste. Bog! Bog, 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 bog. Ovo je Natječaj. Slagalica narodnog. Ok, čini se da nismo trebali niti pripremati 2., 3., 4. niti 5. hint, jer već na temelju prvog imamo pobjednika. Halo. Halo Sven, Bog, Marko je s Narodnog. Ej, Bog. Bog, znaš da si osvojio 2000 kuna upravo? Ozbiljno. Da. Hvala. Mi inače za sve ostale radi s ovoj pjesmi. Istina je Svaku čast Sven, ti si naš prvi pobjednik, mislim da ti je ovo uljepšalo ponedjeljak, pa ništa. Uživaj i dalje, hvala što si igrao. Hvala. Bog. Velika privilegija je kada radite ono što volite. A ja srećom imam tu privilegiju, iako nije baš uvijek bilo lako. U poslu je bitno svakodnevno davati maksimum i da vam prekovremeni sati i odricanja, koje između ostalog stoje na putu do uspjeha, ne budu teret, nego da ih shvatite kao izazov koji će vas dovesti do višeg cilja. Kontinuirano radite na sebi i nikad ne odustajte od svojih snova. Ja sam svoje snove ostvario i danas, nakon 10-godišnjeg iskustva rada u srednjem i višem menadžmentu, mogu zaključiti da je tim ključna karika u realizaciji poslovnih planova, te je stoga vrlo bitno staviti naglasak na kvalitetnu selekciju i formiranje tima ljudi uz koje je moguće podizanje kvalitete, ali i vrijednosti brenda. Ja mogu reći da sam na Narodnome u tome i uspio, a dokaz toga je porast slušanosti za više od 6% na razini Hrvatske, što je u prijevodu oko 250.000 novih slušatelja. A slušanost u našem poslu automatski prate i prihodi, koji su na Narodnom najbolji u posljednjih 20 godina.